komotno, a onda počinje neka nova utakmica. Gospodin Tomašević je na izlaznim anketama postigao odličan rezultat. Vjerujem da će se on, da se on ne može povučen iskustvima, da se on ne može povećavati, nego se može samo smanjivati, jer lijevo-liberalni glasači su skloni sudjelovanju u anketama nego konzervativni, tako da tu vjerujem da će on nešto past, neće puno past, ali nešto će past i bit će drugog kruga. Vjerujem da će gospodin Škoro kao kandidat koji se uspio u ovoj kampanji nametnuti kao alternativa gospodinu Tomaševiću i u smislu stručnosti, u smislu i u ideološkom, što je ne manje važno, i da će onda početi jedna nova utakmica u kojoj ćemo se morati prebrojati. Rezultate koji će krenuti, koliko sam shvatila, u 21 sat preko dvije. Ali razlika je jako tjesna, ne može se ipak sa sigurnošću tvrditi da gospodin Škoro u drugom krugu. Pa ne može se tvrditi ni da će biti Jelena Pavičić-Vukičević, dakle to je 0,01, to je statistička greška, ali općenito gledano zadovoljni smo rezultatima jer Domovinski pokret nije bio nigdje, on je nova pojava i na lokalnim sada izborima, dakle stranka koja postoji godinu dana i koja zaista ostvarila iznimne rezultate u svakom slučaju. Drugi krug i to je za nas zadovoljavajući rezultat. A kako komentirate ankete gospodina Tomaševića? Velik postotak. Pa izgleda je to veliki postotak, pomalo iznenađujuće, no pričekajmo mi prave rezultate pa ćemo vidjeti kako se stoji s brojkama točno. Moći dati kontribuciju, dakle promjeni u gradu, vidjet ćemo kako će stajati naravno brojke, ko će imati većinu. Međutim, evo, nadamo se da će drugi krug biti možda bolja prilika pokazati ono što smo mi uspjeli ad hoc napraviti u par mjeseci, a to je kvalitetan izborni program gdje su ljudi sa stručni ljudi s kompetencijama prišli i pro bono dali, dakle, viziju i konkretne provedbene mjere za ono što je Zagrebu nužno potrebno, a to je promjena, dakle, reforma u svim sektorima.